A mi se sada slikom selimo na Žabljak, odnosno pokraj Crnog jezera, gdje će nam omladinska i ansambl Kuda Radoje Dakić izvesti koreografiju. Sa njima će i razgovarati naša Divna Marković, ali na početku da vidimo kako to oni izvode. Svako dobro pogledale, poskočite lake roge, svako dobro doskočile. I u sreći i nesreći niko od nas nije veći. Voće nam je oltar sveti. Znamo koliko je folklor važan za očuvanje nekog mjesta i njegove tradicije. A kulturno-umjetničko društvo Radoje Dakić Brko, svemu ovome ih je naučio koreograf Đuro Stevović. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, kako rekoh, znamo koliko je važna narodna igra i folklor za očuvanje nekog mjesta. Koliko vaše kulturno-umjetničko društvo broji članova i ko su najmlađi, pošto vidim da su danas vjerovatno najmlađi igrali, a ko najstariji? Pa ovako, naravno da su običaj i tradicije i kultura jednog naroda mnogo važna i treba je njegovati i naravno na nivou cijele države. Ali nisam baš siguran da svi znamo da to tako treba da bude. Tako da mislim da čak ljudi koji dolaze sa strane, oni mnogo više priželjkuju i traže. Oni prvenstveno vole svoju tradiciju, a poštuju tuđu. Imali smo jako dobru saradnju, recimo, sa hotelom Polar Star. Oni su tražili nas da pokažemo našu kulturu, našu tradiciju. I ne samo kako igraju, nego nošnju. Kad je nastala, kako se šta zove na nošnji. Inače, crnogorska nošnja proglašena u Parizu za najljepšu nošnju na jednom svjetskom festivalu. Koliko su djeca ovdje pod Durmitorom zainteresovana za narodnu igru i narodnu pjesmu? Pa znate kako, najbolje ću vam odgovoriti koliko su zainteresovana kad su ovi maleni moji cijelu zimu dolazili na probe, igrali smo na -2, na -1, na nulu. Kad nam je bila nula, tada smo bili presrećni, 0 stepeni, mislim. Više puta smo izlazili kad je sunce napolje da se ogrijemo. Nije dovoljno da oni imaju jako dobru volju i da su oni... A mi ćemo za kraj ponovo do Crnog jezera i do Žabljaka da uživamo u tim kadrovima. Divna, šta si pripremila za kraj?
Tako je, Majda, mi se izvinjavamo. Malo čas smo imali malih tehničkih problema. Moj sagovornik je bio Đuro Stevović, koreograf kulturno-umjetničkog društva Radoje Dakić Brko, a mi smo prije odgledali najmlađe članove kulturno-umjetničkog društva kako igraju, a sada slijede nešto starije djevojke i pokazat će kako se narodna igra i narodna pjesma čuvaju. Toliko od nas sa Žabljaka i sa Crnog jezera. Studio.